Osim što s mladima komuniciram preko Fejsa, često sam na internetu tražeći često puta neke videozapise, neke impulse koji će mi pomoći u motivaciji koje teme koje radim s mladim čovjekom, jer poznavajući kulturu mladog čovjeka koji je na neki način usmjeren na sliku, na informaciju, na ono nešto što ga na neki način izvana zahvaća, pokušavam ja tako najprije njega zaokupiti da bi ga dovela ga kroz onu temu koju obrađujem do onog sržnog, do unutarnjeg. Stigli ste, evo me. Hvala što ste se odazvali doći na ovaj naš susret. Kako smo na našem zajedničkom susretu utorak se dogovorili, pred nama je akcija pečenja kolača i radit ćemo ili kreativne radionice, kako smo to govorili, da bi sav taj prihod išao za potrebe naših obitelji koji su u potrebi sad pred blagdane. Sestra Mary, osoba koja ti promijeni život za 180 stupnjeva, jer sestru Mary da možeš opisati, morao bi poznavati. Osoba koja je vječito nasmijana, koja je vječito puna duha, vedrine, osoba koja će uvijek unijeti neku radost u tvoj život i pomoći drugima. I samim tim pomaganjem drugima potiče tebe samoga da ti također pomogneš. To je osoba koja se rijetko susreće u životu. Tamarnice, evo društva, sad ćemo mi. Malo, dođite vi mladi, evo izvolite tu. Hvala Isus, ste dobro. Mi smo ovako malo donijeli keksiće i kavu da imate za poslije. Ma joj, hvala vam lijepa, niste trebali, evo vidite kako sam, pa ja ću malo sjesti. Možete, izvolite malo sjesti pa ćemo vas malo vidjeti. Ako može netko nek malo i sjedne tu krajem. Evo može i ovdje netko doći. Da. Negdje sam osjetila baš tu patnju osamljenog čovjeka, napuštenog, onda odlazim, bilo da su to moje osamljene sestre, bolesne sestre, starije sestre po krevetima ili tako odlazim po kućama kod starih ljudi i jako volim čitati, najviše volim evo i čitati, a naravno kao redovnica rado, koliko god mogu više provodim vrijeme evo, u molitvi s Gospodinom. Moja najveća radost i moj najveći užitak je čovjek. I dok sam bila mlađa, ovako kad sam promatrala svoje prijateljice, pa što ko može, gdje se ko prepoznaje po svojim talentima, pa ono kako se vole mladi ljudi dokazivati, nekad onako mi je bilo možda, što bi bila mi možda sretnija da znam nešto to ili više to ili možda da mogu, pjevala sam u zboru, ali nisam nikad mogla sama solirati, pa kad sam čula svoje prijateljice, onda mi ja sam nekad to poželjela ili tako. Međutim, sam jako rano osjetila kako volim čovjeka, da je moja najveća kvaliteta koju ima moj dar, moj talent, jest ljubav prema čovjeku i to mi je dalo neku sigurnost cijeli život, tu je moj smisao. I moje slobodno vrijeme i moj hobi, evo tu najviše provodim vremena evo i s ljudima u razgovoru, s mladim ljudima kad me treba i tako. Kako smo upoznali sestru? U biti čisto smo hodali ja i sestra gradom i to je jednostavno tako bilo spontano. Ona je nama samo prišla s leđa i to je valjda bio taj neki klik. Znači sad ti neko dođe s leđa, joj djevojke kako ste, pa gdje ste vi maturantice? Pa nismo, mi smo davno već završile. Joj pa da dođete kod mene na kavu, pa kao na kavu, sad ćemo kavu, a ti pa 10 sati navečer u gradu. Sad čudno vam i sestru vidjeti u gradu, ali ona išla je kao svojim putem i pozove nas na kavu i to je bio taj klik gdje
jednostavno privukla nas, sjedi. Mladi ljudi u sebi nose velike potencijale koje mi možemo svojim djelovanjem pomoći da u tom mladom čovjeku nastane nešto dobro, nešto lijepo i uvijek se osjećam negdje u ulozi pratitelja tog mladog čovjeka i onda se ja baš tako dobro osjećam i uz njih se dobro osjećam i zato ih volim. Ta njezina vedra narav uvijek dođe do izražaja da sve nas potakne, da mi budemo vedri i mogu priznat, posjetiti stacionar u staračkom domu je dosta teško. Znači tamo su ljudi koji su teško bolesni, koji ne mogu ni pričati, neki ne mogu čak ni jesti normalnu hranu. I kad dođe takva neka osoba, kad podigne takvu atmosferu, to je njima nevjerojatno osmijeh na licu. Puno to znači i drugima i vama koji dođete tamo, koji vidite to, znači da se neko smije nakon nekog vremena. Ima tamo ljudi koji niko ni ne posjeti nikada. I kad dođe tako jedna časna sestra, nju tamo doslovce rastrgaju. Joj, sestro, dođite kod mene. I zato ona toliko se i bori i da mi nju nasljedimo. U biti da mi krenemo nekako sudjelovati više u tom, da nekako pokažemo da starije osobe ne moraju biti osamljene, iako nemaju nikog svog. Živim u Đakovu već puno godina. Inače sam rođena u Sjevernoj Hercegovini, općina Konjic, u jednoj brojnoj obitelji. Bilo nas je više djece i danas nas živi kao i na početku 11 braća i sestara. Evo i dok smo bile kroz osnovnu školu kao i druge djevojčice imali smo i svoje simpatije i išli smo i na veselice i maturalna ta putovanja i sveka. Međutim, osjetila sam i da su me neki dečki primjećivali, ja njih, ali ipak sam osjetila neki jači zov za nečim uzvišenim i onda sam ja se odvažila i došla u samostan. Svaka religija je onoma koji živi je dobra i ja ne bi nijednu religiju odbacila. Evo, svatko ko se u kojoj religiji našao, ko živi po svojoj savjesti, bit će spašen. I evo, ja sam i sama, kako sam rekla, na početku rođena u Hercegovini, gdje sam živjela s muslimanima, gdje sam živjela s pravoslavcima, znači to su druge vjeroispovijesti. I navikla sam jednostavno kako su nas roditelji učili svoje voli, tuđe poštuj i to negdje i dan danas znači živim i nemam neku, za mene je čovjek, dakle svaki čovjek je stvorenje Božje, dijete Božje, evo takve ljude prihvaćam, ali isto tako željela bi i pomoć mladom čovjeku da zavoli svoje. Ja uvijek iznova ponavljam da mladi ljudi za mene su nešto što doživljavam kao pozitivno, bez obzira kako ih doživljavamo. Možda nekada sa neobičnim ponašanjem, sa devijatnim ponašanjem, sa neodgovornošću. Međutim, ja uvijek gledam u mladom čovjeku nešto dobro, nešto pozitivno. I to ako iza te neke maske njihove, tog takvog ponašanja, doživljavam jednu ranjenu dušu, neko koji jako pati i uvijek bez obzira, možda i upravo tako kad doživljavam da se neobično ponašaju, nekada bude teško se suočiti s time, ali duboko suosjećanje nosim prema takvim mladim, jer znam da zapravo to takvo ponašanje je vrisak njihov za nečim što je ljepše. Ako iko osjeća što je lijepo, to mladi čovjek. Ako smo uz njih, ako im damo prave vrijednosti, ako ih usmjerimo prema dobru, i današnji mladi jako puno mogu dobra činiti i jako su otvoreni za dobro.